Jimmy pulled the cord and you're flying out. Ovi radovi u prvoj fazi znači obnove rekonstrukcije, dakle konstruktivne radovi vrijednosti 40 milijuna kuna, a na ove radove se vežu radovi na prenamjeni ovog objekta u regionalni centar kompetentnosti. Završetkom ovih radova bit će stavljena u funkciji vojarna u Lađarskoj ulici u Sisku. Ovdje će biti praktikumi za robotiku, za gaming, multimedijalna kongresna dvorana, ovdje će biti restoran, bit će smješteni kapacitet hostel za 50 gostujućih učenika, odnosno profesora. Na ovom mjestu bit će sva oprema koju smo nabavili od regionalnog centra kompetentnosti, dakle nemamo jedni CNC strojevi, autoklav, zatim audio studio, video studio i sva druga najmodernija oprema koja će koristiti našim učenicima tehničke škole Sisak.